Vjerojatno najteži zadatak zbog samog terena imale su postrojbe specijalnih snaga policije MUP-a. Dobili smo zapovjed od našeg ratnog zapovjednika, generala Mladena Markača, da moramo biti potpuno pripravni i sa nekoliko tisuća naših najhrabrijih hrvatskih sinova, pripadnika specijalne policije, neprimjetno doći na područje Velebita, na područje glavnih pravaca, kako bi ostvarili zadaće, i to smo učinili na pravcu Velebit, Dušice gore, Sveti Rok, Štikada, cesta prometnica Medak-Gračac, dole Čelavac, glavni komunikacijski centar prema Gračacu i Gračac. To je bila zadaća u prvoj fazi koju je trebalo realizirati u prvi dan, odnosno dva. Naši momci, da bi ostvarili tu zadaću, morali su propješačiti od 25 do 45 km. Krenuli smo u 5 sati ujutro, velim nekoliko tisuća, 2 ojačane brigade. Nasuprot nas je bilo više od 3000 neprijateljskih vojnika raspoređenih u 15. ličkom korpusu, 7. kninskom korpusu. Imali su tu najelitnije istoplaninsko-brdske brigade, specijalce, dragovoljačke postrojbe, četničke, i bili su raspoređeni ovdje na ovom divljem području, vidite, Velebita našeg. Faktor iznenađenja nije postojao. Oni su znali u 4 sata ujutro, možda i u 3, da mi napadamo u 5. Znači, iznenađenja nije bilo. Krenuli smo u akciju. Jedino što je nama ostalo taktička prednost, što su oni očekivali da ćemo napast na 1 ili 2 pravca. Nisu očekivali da bi više od nekoliko tisuća elitnih hrvatskih postrojbi moglo biti na Velebitu neprimjetno dovedeno i da će na više pravaca krenuti u napad. Oni su očekivali glavni pravac ovdje na Malom Alanu, tu su utvrdili sve snage. Najveći dio snaga na ovom dijelu. Međutim, tu je bila naša taktička prednost koju oni nisu znali. Mi smo takvih pravaca imali 4. I naprosto sa svih strana simultano smo krenuli, na koji silovit odgovor nisu imali na takav napad odgovor trenutno. Tome su pridonijeli naši, osim naše psihovežijske spremnosti. Svaki specijalac je na leđima cirka nosio od 30 do 35 kg, jer logistički pravci, vidite, nisu postojali. Sve što se moglo nositi i sve što se trebalo od streljiva, opreme, hrane, sve se moralo imati na sebi. Rekli smo, kad ranjenici eventualno budu došlo do borbe, ranjenici se ne mogu vratiti nazad na vrh. Moraju se zbrinuti na licu mjesta, jer dok se ne ostvare komunikacije, jer naprosto je nemoguće fizički bilo čovjeka vratiti nazad sa 1600 metara nadmorske visine dolje na 500 metara. U to vrijeme bile su visoke temperature, bili smo izmoreni, ali smo isto tako bili spremni ići do kraja. Obzirom da smo nosili svu opremu, streljivo oružje sa sobom, bilo je jako teško nositi dovoljne količine vode. Tako da smo veći dio ovdje ovih aktivnosti vezanih za akciju Oluja u biti odradili na minimumu vode i hrane. 12 kompletnih ekipa, dakle uključujući kirurga, anesteziologa, tehničara, sestru, je bilo uz pripadnike specijalne policije, budući je to bila jedna dosta široka crta, polazna crta bojišnice, zbog nepristupačnosti terena i svega ostalog, jasno da nam je trebalo toliko ekipa. Ekipe su, pored toga što su bile vrlo stručne, ekipirane, bile i opremljene svim potrebnim za hitno kirurško zbrinjavanje i svim potrebnim krvnim pripravcima, pa i svježom krvi, tako da svi oni koji nisu na licu mjesta ostali mrtvi, dakle čije su ozljede bile nespojive sa životom, su bili zbrinuti